A sada vlada. Osim i sati i pet minuta, poštovani slušatelji prvog programa Hrvatskog radija, želim vam dobro jutro. Ja sam Sandra Leskovar i u današnjoj emisiji A sada vlada, gost nam je ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Šime Erlić. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro. Uvijek je pod velikim povećalom kako trošimo sredstva iz fondova Europske unije. Ova prijašnja omotnica trebala bi se zatvoriti do kraja godine. Sigurno već imate sada podatke jesmo li sve iskoristili ili koliko nam još preostalo. Pa evo, je iza nas je jedno izazovno razdoblje, jedno desetogodišnji ciklus ulaganja iz europskih fondova i ovo je jedna specifična godina za nas kada završavamo svoju prvu punu financijsku perspektivu koja završava 2023. godine. Dakle, završavaju se svi projekti, podlači se crta, zbrajaju računi, opravdavaju se sredstva prema Europskoj komisiji. Mi taj proces opravdavanja sredstava radimo do lipnja 2024. godine, ali zapravo svi računi krajnjih korisnika moraju biti isplaćeni do kraja ove, ove godine. To sada smo na dobrom putu da iskoristimo sva sredstva koja su nam stavljena na spolaganje. 11,33 milijarde eura prve finanske perspektive. Na 89% smo sada isplaćenih sredstava, ali kako sam kazao imamo još mogućnost isplata do šestog mjeseca, pratimo dinamiku i imamo dovoljno voljno sredstava u provedbi trenutno temeljem koji, koji nam daju sigurnost da ćemo iskoristiti sva sredstva koja sam stavljena na i kazati mogu da evo, sam i kao ministar prilično zadovoljan jer je to ipak bila naša prva financijska perspektiva, gradio se sustav, mi smo najmlađa članica Europske unije i trebalo je puno na početku koraka odraditi da bi uhvatili ritam. Sad kad smo uhvatili možemo kazati da je za nas jedna uspješna perspektiva i da su nam fondovi donijeli puno toga dobroga. 89% isplaćeno, dobrog su nam donijeli 1,5% BDP-a je zahvaljujući fondovima, to su ekonomski analitičari izračunali, zato je izuzetno važno zapravo da povučemo što više. Je li bilo nepravilnosti, je li bilo nekih koji su povukli sredstva, a nisu ispoštivali ono sve što su trebali pa sada moraju vraćati? Pa ja bih rekao da dakle, kroz provedbu projekata, recimo samo iz fondova kohezije realizirano preko 12.000 ugovora, znači 12.000 projekata unutar kojega se pronalazi puno aktivnosti koje su realizirane kroz projekte. Tu ima naravno. Uh, svaka, svakakvih praksi i događanja. Međutim, ja bih kazao da smo se mi kroz ovu prvu financijsku perspektivu dosta učili, uspostavljali post sustav, korisnici se učili kako trošiti novac na jedan transparentan, kvalitetan način sukladno europskim praksama, procedurama. I ja bih kazao da je to istinu podignuto na jednu zadovoljavajuću razinu, da je sustav već sada uigran, da brojni korisnici već znaju na koji način provoditi rad sa europskim fondovima. Što se tiče nepravilnosti, njih uvijek naravno ima. Mi imamo sustav za utvrđivanje nepravilnosti na projektima, sustav kontrole koji kontrolira sve troškove koji proizlaze iz projekata. To je vrlo važan segment na kojem inzistira i Europska komisija da bude efikasan i učinkovit. Na nama je da osiguramo da to funkcionira dobro. Nepravilnosti naravno postoje na projektima, ali one su tu da se, naravno svaki korisnik mora utvrditi da li dokazati je li do nepravilnosti došlo ili nije i i u tom sustavu je važno da se dakle, omogući svakome od njih da se utvrdi da li ta nepravilnost postoji ili ne. Ali u suštini ne bih kazao da su nepravilnosti nešto što su obilježile u perspektivu, nego upravo brojni projekti koji su realizirali diljem Hrvatske i koji su promijenili brojne gradove i brojne općine u Hrvatskoj na bolje. Imamo mjesec i pol do kraja godine 89% posto smo iskoristili prema vašim procjenama koliko bi bilo trideset jedandvanaest pa mi moramo dakle to je ono što sam kazao mi ćemo imati preko 100%, posto dakle više od 11,33 milijarde eura obrađenih zahtjeva za nadomjenom sredstava što znači da ćemo imati mogućnost iskoristiti sva sredstva odnosno opravdati ta sredstva prema komisiji imamo dovoljno sredstava da možemo biti sigurni da ćemo imati dovoljno dakle, količinu sredstava koju možemo opravljati prema komisiji. Prema tome, ja očekivam da će svi računi koji trebaju biti, svi zahtjevi za nadoknadom sredstava od strane korisnika biti poslani prema nama do kraja godine i da ćemo do šestog mjeseca do nam je rok po regulativi moći opravljati prema Europskoj komisiji sva sredstva, to znači da će nam onda komisija kad certificiramo ta sredstva doznačiti, doznačiti uplate. Evo sad zatvaramo ovu staru omotnicu. Nov novu smo već otvorili, uh -huh. već su krenuli novi natječaj. Do kraja godine 15 novih natječaja. Yeah. Za što? Iz nove A, financijske perspektive. Točno, ja bih samo kratko vrlo dao jedan presjek. Znači, mi imamo cijeli niz fondova na raspolaganju. Hrvatska ima nikada više na raspolaganju različitih fondova i to je i zasluga i rada i, i vlade i dobro korištenja fondova. Stavljene Hrvatske u dobru poziciju po pitanju europskih fondova. Mi, imamo, mi smo do šestog mjeseca završavali fond solidarnosti u i uspješno ga iskoristili. Paralelno nacionalni plan oporaka od koji ide jako dobro, gdje se realiziraju reformski pokazatelji, gdje smo mi sada u poziciji da budemo prvi u Europi po isplatama sredstava iz nacionalnog plana oporaka od ponosti. Hoću kazati, cijeli niz natječaja je išao iz tog mehanizma i tog instrumenta fondovskoga. Uz to pokrećemo u redovnu omotnicu sredstava iz kohezijske politike 21 koja je sada do kraja godine, smo rekli, 15 različiti poziva, kako ste vi kazali, koji će biti objavljeni. Već su neki pozivi objavljeni, poput projekta za želi iz Europskog socijalnog fonda koji ide preko Ministarstva rada socijalne skrbi i e, pro, projekt pomoćnika u nastavi, tu je još niz drugih e, natječaja, a mi sada imamo u planu objavu i natječaja za e, kulturu, ulaganje u kulturne javne ustanove, te je recimo jedan od natječaja koji je dosta interesantan i pobuđuje za interesiranost poduzetničke scene, ulaganje u industrijsku tranziciju Hrvatskih regija, odnosno ulaganje u poduzetništvo, direktne potpore njima za ulaganje u istraživanje inovacije razvoj, pametne vještine a, a, i produktivna ulaganja unutar različitih tvrtki diljem naših tri u regija, Panonske, Sjeverne i Jadranske Hrvatske, mm -hmm. a baš sa ciljem pokretanja regionalnog gospodarstva. To je jedan važan, rekao bih, instrument EU fondovski za poticanje gospodarstva i dinamike gospodarstva u tim regijama koje do sad nismo imali. Po prvi put smo ga ispregovarali sa komisijom na ovaj način i cilj je da upravo kroz taj mehanizam zapravo potaknemo gospodarski rast i dinamiku rasta u regijama, jer znamo da bez gospodarstva nema zapravo prave revitalizacije svih onih područja koje su slabije razvijene od prosjeka Evropske unije i zato smo na tome položili dosta nade. 500 milijuna eura je stavljeno za taj ispregovaran, dakle, s komisijom unutar omotnice nove sredstava za taj mehanizam i to Evo, očekujemo do kraja godine prvih 100 milijuna eura od tih 500. Mm -hmm. Spisivat će se u nekoliko puta. Ovaj, I evo, vjerujem da će poduzetnici to znati prepoznati, prijaviti se. Mi smo do sada imali jako dobra iskustva sa poduzetnicima koji se javljaju na projekte na natječaj europskih fondova jer su trošili ta sredstva dosta dobro. Uvijek je puno više prijava nego što imamo dovoljno sredstava, tako da su poduzetnici tu prilično efikasni, prilično kvalitetni. To je jako zgodan paket. Ide se u decentralizaciju državne imovine, otvara se mogućnost otkupa zemljišta, evo tu su i fondovi, financiranje. Mm -hmm. Dakle, kada se sve skupa zbroji, dosta toga je usmjereno u gospodarstvo. Jedino je što, evo, poduzetništvo bi trebalo se više možda da informirati oko natječaja za što su namijenjeni ali već i unaprijed Raditi uh -huh. neke projekte zapravo kojima bi mogli ova sredstva privući spomenuli ste regionalni razvoj uh -huh. to je jedan dio koji obično u, u ovoj emisiji kada ste nam gost nekako možda malo i zanemarimo yeah. uvijek smo fokusirani na fondove na novac na natječaje međutim taj regionalni razvoj je nešto na što se stavlja veliki akcent i pokušaj zapravo da se Hrvatska na neki način što ravnomjernije e, razvija i da oni dijelovi Hrvatske koji nisu razvijeni uhvate korak s onim malo više razvijenima e, tu je također jako puno sredstava pripremljeno upravo za tu namjenu je. Ma evo, jako ste dobro to rekli i naša intencija promijeniti malo jednu percepciju isto tako javnosti naspram ulaganja koje dolaze iz europskih fondova i regionalnog razvoja i zapravo europski fondovi su instrument, oni su mehanizam za ulaganje u, u, u smanjivanje regionalnih razlika i često oni preuzmu onaj ključni narativ u odnosu na to koliko su potrošeni da li su efikasno potrošeni i tako dalje a u suštini njihova sa sama svrha i zašto su postavljeni od strane eu ali i državne politike jest da se smanjuju regionalne razlike i da se balansirano ulaže u sve krajeve hrvatske jer želimo policentričan razvoj razvoj svih krajeva Hrvatske, podizanje standarda i kvalitete života u svim dijelovima Hrvatske i da tako se izrazim paljenje potencijala razvojnih u drugim dijelovima Hrvatske, jer to nadaje jedan kvalitetniji poriv ekonomije, poticaj ekonomije, rast, rast i ukupni i razvoj. Mi sada smo predstavili i kroz Europske fondo i kroz nacionalne programe nikada više u mandatu vlade u istinu jedan tu veliki iskorak po pitanju regionalnih programa i regionalnih instrumenta uopće za ulaganje decentraliziranih. Mi imamo iz Europskih fondova nikada više sredstava za gradove, konkretno sredstava koji se na jedan decentralizirani način spuštaju u gradovima, 22 najveća grada, sjedišta Županije, 680 milijuna eura. Isto tako posobno omotnicu sredstava za otoke, gdje se spuštaju na Županije sredstva kojima se raspolaže upravo za ulaganje u otoke i isto tako sredstva koja su za potpomognute Brsko-Planinska, 470 milijuna eura, dakle za ta područja koja su najranjivija u Hrvatskoj, koja su označena kona koja su slabije razvijena. Uz to, Uh, imamo deset programa iz nacionalnih programa i nacionalnih sredstava koje smo razvili u prethodnih nekoliko godina i evo, u ovoj godini smo uistinu zatvorili taj ciklus tih nacionalnih programa sa pet novih koje nikada do sada nismo imali, a to su program Slavonija, Baranja, Srem, program Lika, Dalmatinska Zagora, Banovina i dio Sarkarlovačke županije, te projekt Sjever. Dakle, to su programi koji su ciljano osmišljeni sa posebnom omotnicom sredstava na Ministarstva regionalnog razvoja Fonda Europske unije koji ciljaju upravo općine jedinice lokalne samouprave dakle gradove u onim područjima za koje mi smatramo da je potrebna i demografska i gospodarska revitalizacija uh -huh. I, i želimo posebnu skrb kao vlada voditi o njima i to radimo putem dakle, ministarstva razvoja fondova europske unije i u skladu sa programom, programom i nastojanjima vlade da se baš tim područjima daje jedan veći naglasak. Tu smo sad realizirali cijeli niz projekata koji sad dolaze do izražaja, mogu samo nabrojati neke, dakle preko 140 projekata, 46 milijuna eura u ovome trenutku, ali ukupno za sve regionalne programe 60 milijuna eura od ulaganja u vrtiće, ono što veseli primjerice vidjeti u Dalmatinskoj Zagori, u Slavoniji, Slavoni, u Banovini, da se rade vrtići i da se ulaže u jer to je dobra pokazatelj nekakvih demografskih kretanja. 12 vrtića recimo samo kroz taj program. U ovom trenutku se radi 10 projekata ulaganja u, u turističku infrastrukturu, 44 projekta ulaganja u poduzetničku infrastrukturu što poduzetnički inkubatori, što poslovne zone i cijeli niz drugih komunalnih i sličnih projekata koji napređuju kvalitetu života u tim područjima. To je ključ, to je poanta. Mi vidimo da unatoč razlikama koje su evidentne, recimo Panonska Hrvatska po BDP per capita je negdje 30% niža od, od prosjeka Republike Hrvatske. Ali vidimo da se mijenjaju trendovi i da polako slavonske županije, pet slavonske županije koje raste sada iznad prosjeka i po pitanju izvoza i po pitanju BDP-a, neke od njih su rasli iznad prosjeka do 2020. godine, nažalost, považamo u podacima samo do 2020. U ovom trenutku vidimo da rastu brže od prosjeka. To nama znači da one hvataju isto razvojni korak. Naravno, potrebno je još dosta da bi one se podigle, ali vidimo promjenu trenda, svjedoci smo nje i puno ulaganja. I kroz projekt Slavonija, 3 milijarde eura u zadnjih 6-7 godina je uloženo upravo u prije svega i u Slavoniju, ali i u ova druga brojna područja gdje su i Europski fondovi i nacionalna sredstva ciljano plasirana u ta područja kako bi se tamo stvorila preduvjeti jednog razvoja i podijeljena opća kvaliteta, kvaliteta života, stvorili uvjeti da se ljudi tamo vraćaju, zadržavaju, ostaju i tako dalje. Dobro, još kad vidimo sada ovu novu omotnicu, ovih 15 novih natječaja za poduzetništvo, kad se zbroji s ovim, taj regionalni razvor zaista bi trebao zaživjeti ljudima omogućiti možda bolje plaćena mjesta kako bi upravo ostali na tom području. Rekli ste decentralizacija sredstava. Mm -hmm. Znači li to sve ovo što, što ste nabrojali mm -hmm. da ti gradovi i, i općine odlučuju na što će sredstva trošiti. Dakle, oni su ti koji procjenjuju što im treba. Pa evo upravo to. Znači, uh, Mi razlikujemo dva vrsta pod, uh, podrške koje se daje kroz investicije jedan je koji dajemo kroz redovni način financiranja iz europskih fondova koji je više centraliziran to znači da se općine gradovi prijavljuju ministarstvima dobivaju sredstva i temeljem toga se vrše ulaganja to je jedan način drugi način je koji smo sada razvili nikad više i koji sam sad naglasio jer, jer imam i potrebu to kazati jer smo tu napravili jedan stanoviti iskorak to su ulaganja gradovi i otoci potpomognuta je i Brsko planinska, gdje smo omogućili u primjerice za 22 najveća hrvatska grada, znači sjedišta Županije, teritorijalno ravnomjerno raspoređeno po karti Hrvatske svako, dakle sjedište Županije je dobilo taj instrument, i je dobio ono određenu alokaciju sredstava, dakle određenu sumu sredstava iz europskih fondova za po unapredefiniranim pravilima, gdje mora izraditi svaki grad, strategiju razvoja urbanoga područja i temeljem te strategije, temeljem njihovih želja, načina i dinamike oni planiraju kako će ta sredstva plasirati. I što je snaga tog mehanizma? Da gradovi dobivaju mogućnost da integrirano planiraju, odnosno da planiraju paralelno veći broj investicija u različite dijelove urbanog područja svoga grada i na taj način postižu sinergiju i veći, veći, razvojni, veći razvojni efekt. Nije jednako kad možeš parcijalno planirati neke investicije po gradu ili kad možeš paralelno isplanirati pet ili šest različitih kapitalnih investicija unutar svoga grada. To oni su jako zadovoljni sa tim mehanizmom, tu smo stavili snažan naglasak, otišli smo iznad neke prakse Europske unije u količini tih sredstava koje smo doznačili upravo za gradove u nove perspektivi i očekujemo od gradova koji su ipak nukleusi razvoja unutar županija koji okupljaju najveći broj ljudi, da se tamo, da oni budu predvodnici razvoja, da oni budu ti koji vuku svoje županije, odnosno svoje regije naprijed dakle idemo obrnutim postupkom kao što je nekoć uvijek smo se prilagođavali natječaju koji je raspisan sada Ima na, više loga, na, da sad mi imamo zapravo mi se ne prilagođavamo nego je natječaj otvoren na drugi način mm -hmm. ono što često zapravo ovdje i govorimo i kritiziramo da e, obala turizam to je nešto što je jako jako mm -hmm. dobro puni lijepo državni proračun znači nam dosta i u BDP-u, međutim neke druge grane e, gospodarstva zapravo su zamrle hmm. u priobalju koliko će se e, ovim natječajima e, iz fondova i iz nacionalnih sredstava zapravo na neki način pokušati potaknuti da se razvijaju i druge djelatnosti osim apartmana hotela i svega onoga što je usko vezano za sezonu pa kompletan ovaj sustav potpora <clears throat> i ovi mehanizmi koje smo mi sada razvili posebice koje sam prije napomenuo industrijska tranzicija ali i drugi natječaj u koju, koji podupiru ulaganju u istraživanje i razvoj upravo su fokusirani na te sektore. Naš je interes da sustavom potpora iz europskih fondova i nacionalnih potpora upravo razvijamo ove druge djelatnosti. Naravno, ne možemo zanemariti blagodati i benefite turizma koji daju određene prihode našem stanovništvu u Jadranskoj i Hrvatskoj i koji omogućavaju da se zbog toga je viša i kvaliteta života. To ne treba zanemariti i ono malo važavati sektor i važnost turizma kao jedne važne gospodarske grane koja pokreće paralelno i druge grane međutim činjenica je da, evo upravo što ste vi kazali ne smijemo dopustiti da nas jedan sektor da nas jedan sektor preuzme kompletno gospodarsku nekakvu bazu. Upravo zbog toga ulažemo u i dajemo sustav potpore onim tvrtkama koje su proizvođačke, koje su izvozničke, koje su inovativne da stvaraju jer što je sve studije, sve strategije, sva praksa EU pokazuje da one regije, ona područja, one tvrtke koje ulažu u inovaciju, istraživanje i razvoj, da, da je to jedino što zapravo može dati nekakvu komparativnu prednost u odnosu na druge i konkurentsku prednost. Snana. Znači mi moramo ulagati više u istraživanje razvoja i pregrađavati sustav obrazovanja naravno tome. I to se sada radi. Dosta se to po pitanju fondova napravilo i u kontekstu obrazovanja, regionalnih centara kompetentnosti i prilagodbe naših sveučilišta, ali to je javni sektor, direktne potpore poduzetnicima u tim segmentima kroz ulaganje u poslovnu infrastrukturu, poduzetničke inkubatore i kroz ulaganje baš u potpore a, poduzetništvu. Evo kao kroz ovaj mehanizam kroz koji sam kazao 500 milijuna eura gdje je targetirano baš određene industrijske niše u svakoj od regija. Jadanska Hrvatska svoje industrijske niše, panonska Hrvatska svoje industrijske niše i sjeverna Hrvatska svoje, ovisno o specifičnostima regionalnog gospodarstva temeljem toga želimo da to bude jedan driver, jedan pokretač nove, novih gospodarskih promjena unutar hrvatskih, hrvatskih regija i da to stvori jednu novu bazu i za zapošljavanje više kvalitetu radnih mjesta i za jedan kvalitetni rast, rast ujednačeni rast i razvoj naših svih područja. Novu omotnicu smo otvorili, kada ona završava dvadeset dvadeset devet dakle imamo dosta godina međutim, ono što uvijek zapravo naglašavamo da je ovo sada u ovom trenutku jedinstvena prilika jer novaca je nikad više. Dakle treba se zaista educirati čitati natječaj, razmišljati o tome što bi mogli i u što bi mogli uložiti i na koji način ta sredstva privući jer ni ona neće biti dovijeka Toči. Nakon 29. imamo li novu omotnicu ili nemamo ništa ja vjerujem da imamo. Mi smo ti koji se borimo za zemljama, naravno, istoka i središnje Europe, za koheziju, kohezijsku politiku. Ta mm -hmm. politika nama osigurava zapravo i sredstva iz europskih fondova. Međutim, nije ni poanta imati dovijeka vijeka europske fondove kao bespovratna sredstva. Da se ne bi razmazili na <laughs> Pa ne samo zato, recimo, nas, naš BDP raste zadnjih deset kvartala uh, iznad prosjeka Europske unije. Mi ako nastavimo tim stopama rasta od desetljeću koje je pred nama, mi ćemo se još više približiti onome razvijenom dijelu Europske unije. Mm -hmm. Mi smo sad negdje na 73% BDP per capita, ovim rastom ćemo biti na 75% što nam je bio cilj biti 2030. Znači mi ubrzavamo rast, dostižemo taj rast prije nego što smo ostvarujemo planove prije, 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 prije plana, ali ispred plana smo. Ovaj, tako da, uh, u trenucima kada se razviješ više, naravno imaš manji dio po izračunima od strane Evropske komisije mm -hmm. sredstava koji ide iz besplatne Međutim, to nije loše, to je dobro. Mi opet imamo druge oblike financiranja, komercijalne kredite i sve, sve druge oblike kojima možemo financirati naše investicije i javne i privatne. S druge strane, sve što je izgrađeno iz europskih fondova u ovom razdoblju, zato kažemo da je to prilika generacije, sve što je izgrađeno iz bespovratnih sredstava europskih fondova ostaje tu to su investicije koje su nas kod društvo u kratkom vremenu podigle i omogućile nama da se generira prihod, rast i razvoj u godinama pred nama. To ne bi mogli vlastitim sredstvima. Pelješki most će ostati tu i generirati benefite, prihod, rast, razvoj za to područje i u godinama kad mi ne budemo imali dostupno sredstvima europskih fondova, ali i 50 poduzetničkih inkubatora, 50 poslovnih zona koje su realizirane kroz europske fondove, sve bolnice koje su obnovljene, škole, brojna druga ulaganja koja su realizirana, to ostaje tu, sve je realizirano u zadnjih 7 godina i to generira novu dodanu vrijednost. Zato ovaj, je to važno nekako shvatiti da mi to nismo izgubili, nego smo mi skočili jednu stepenicu gore i, i to, i onda imamo mogućnost sami rasti jer ja smo razvili infrastrukturu i gospodarstvenu razinu koja može sama generirati 3, 4, 5% i bedepea rasta BDP-a u, budućnosti. To je poanta. E sad se ja razmišljam s ovim sredstvima koja su nam bila na raspolaganju, s ovim sredstvima Svim što se napravilo Koliko bi zapravo mogli više napraviti Da nam se nije dogodila pandemija Da nam se nije dogodilo posljedice tako. Rata Ukrajine Evo sada i posljedica ovog drugog rata uh, Izrael-Gaza Dakle, to su sve neke stvari S kojima smo se puno lakše nosili Upravo mm -hmm. i zbog fondova Ali i zbog samog gospodarstva I, i tako dalje o, Rekli smo, do no kraja godine, 15 novih natječaja uh -huh. iz nove financijske perspektive. Točno na što su usmjereni na poduzetništvo ste rekli, kultura, ima tu recimo ulaganja u vatrogastvo, ima ulaganja u područje zdravstvene zaštite, helikopter i medicinska služba. Dakle, to je sad samo jedan dio natječaja. Mi u već u prvom mjesecu, u drugom mjesecu planiramo dalje. Znači, A možda tu će da nas barem nekome da se pokuša spremiti? Je, je. Ne, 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 ima, ima cijeli niz natječaja. Mi objavljujemo redovno svake godine uh, indikativnu listu poziva koja se ažurira. Mm -hmm. Kako nastaje promjena, se ažurira. I na taj način omogućavamo i poduzetnicima, ali i drugim javnim uh, sektoru, kogod se može prijati na fondove, da vidi koji su natječaje u tijeku i što je ono što će sada ići. Definitivno puno ulaganja će biti energetsku učinkovitost, obnovljive izvore energije, znači ono zeleno i right, digitalno. Top. 50% kompletne alokacije svih fondova ide u to. Mm -hmm. Tako da, evo, tu spremanje po tom pitanju projekata, zrelih, kvalitetnih, apsolutno mislim da ne može promašiti kogod sprema se u tom Uh, u tom pravcu ali i ulaganja u istraživanje razvoja, poduzetništvo to smo kazali opet ulaganja imamo za jedinice lokalne samouprave i u području obrazovanja cjelodnevnih škola u području vrtića i predškolskog odgoja imamo ulaganja u području uh, uh, ovaj, zdravstva prima, prije svega primarne zdravstvene zaštite socijalne skrbi odnosno deinstitucionalizacije cijeli niz sektora dakle koji, koji se podupiru praktički nema područja unutar kojih sektora javnog djela unutar kojih nema dostupnih europskih fondova tako da je važno to redovno pratiti educirati se po tom pitanju za sve one koji se prijavljuju prijavlju na natječaj s obzirom evo Da ova nacionalna sredstva S njima će raspolagati I zapravo odlučiti što će ih utrošiti oni koji žive U tim dijelovima Hrvatske bit će zanimljivo vidjeti što su obnavljali Što su napravili Je li to infrastruktura Je li su to kulturne nekakve ustanove Je li su li to obnova domova zdravlja mm -hmm. Dosta su zapušteni Ovoga na pojedinim mjestima U svakom slučaju poziv svima poduzetništvima udrugama svima koji se financiraju iz sredstava eu evo otiđite na stranice uh -huh. ministarstva regionalnog razvoja i fondova eu informirajte se planirajte unaprijed dobro je imati spreman projekt a ne ono na na knap pa uvijek nešto nije kako treba uh -huh. e, tako da evo to je to hvala vam lijepo ministr što ste bili gost u današnjoj emisiji a sada vlada hvala i vama evo bilo je zadovoljstvo još nam sudjelovati s vama s nama je bio šime erlić ministar regionalnog razvoja i fondova europske unije ja sam sandra leskovar do slušanja a sada vlada